Proporcionalnost i obrnuta proporcionalnost. Gradivo 7. razred. Zadatak. 6 jednakih lubenica stoji 31,20. Koliko stoji 13 takvih lubenica? U ovom zadatku moramo si napraviti tablicu. Dakle, imamo lubenice i novce. Svaki put napravite si tablicu. 6 jednakih lubenica. U lubenice pišem 6. Euri 31,20. Pitanje. Koliko stoji 13 takvih lubenica? U lubenice pišemo 13. Eure pišem x kojeg trebam izračunati. Ovo možemo napraviti tako da izračunamo koeficijent. U ovom slučaju koeficijent će se zvati cijena. Koeficijent dobijemo na sljedeći način. 31,20, dakle desnu stranu tablice podijelim sa lijevom. I to u onom dijelu gdje poznajem oba podatka. 31,20 dijelim sa 6. Jednako. 6 u 30 ide 5 puta. 6 put 5, 30, ostatak 1. Spuštam dvojku. Upravo sam prešao decimalnu točku. Rješenje mogu napisati točku. 12 sa 6 su 2. 2 put 6, 12. Ostatka nema. Nulu spuštam i dodajem u rješenje. Dakle, koeficijent u ovom zadatku je 5,20. To je cijena jedne lubenice. Taj koeficijent uvijek se množi s lijeve strane. Dakle, kad bi 6 pomnožili s koeficijentom, dobili bi 31,20. Ako bi 13 pomnožio s koeficijentom, dobit ću koliko košta 13 lubenica. Da napravim to. 13 puta 5,20 i množenje. 3 put 5, 15, 1 dalje, 1 put 5, 1 su 6. 2 put 13 su 26 i 0. Ako ovo zbrojim, 0, 6, 7, 6. Decimalnu točku u rješenju određujem na način da pregledam koliko je bilo decimalnih mjesta u brojevima koji su se množili. Dakle, ovdje imamo 2 decimalna mjesta, ovdje nema, pa u rješenju određujem 2 decimalna mjesta. Konačan rezultat, cijena 13 takvih lubenica košta 67 eura 60 centi. 16 kg borovnica stoji 128 eura. Ponovno proporcionalnost. Dakle, imam borovnice i imam novce. Napravim si tablicu. Iz prve rečenice si mogu prepisati 16 kg 128 eura. Tu već mogu izračunati koeficijent kojeg zovem cijena. Koeficijent uvijek dobijem da desnu stranu u proporcionalnosti podijelim sa lijevom stranom u tablici. 128 dijelim sa 16. I to mi je jednako 8. Dakle, koeficijent proporcionalnosti kaže 8 eura za kilogram borovnica. Što se traži u zadatku? Koliko stoji 12 kg borovnica? U borovnice pišem 12. Uvijek lijevu stranu množim s koeficijentom. Pa da napravimo. Dakle, x ću dobiti tako da 12 pomnožim sa 8. I to mi je onda jednako 2 put 8, 16, 1 dalje, 8 put 1 i 9, 96 eura. Dakle, ovdje je rješenje 96. Bez zadatak, koliko stoji pola kilograma borovnica? Pola kilograma, znači 0,5. Ako je kilogram 8 eura, pola kilograma mogu odmah odrediti, to je 4. Bez da nešto previše računam. Koliko se kilograma u C zadatku borovnica može kupiti za 280 eura? U ovom dijelu imamo pisanje u tablicu na desnu stranu. 280 eura. Za ovoliko novaca koliko mogu kupiti lubenica. Pa ćemo ovdje staviti nepoznanicu.
Ako lijevu stranu množim s koeficijentom, onda desnu stranu moram dijeliti s koeficijentom. Dakle, rješenje će biti 280, moram podijeliti sa 8 jednako 28 sa 8 približno 3. 3 put 8 24 i do 8 mi treba 4. Spuštam 0, dijelim sa 8. 40 sa 8 je ravno 5. Ostatka nema. Dakle, ukupno možemo kupiti 35 kg. U zadnjem zadatku automobil za 135 km vožnje potroši 15 litara benzina. Ponovo ćemo si napraviti tablicu. Imam kilometri i imam litre. Pripazite na koju stranu pišete. Dakle, trebala bi kilometre i 15 litara vidjeti da li se to može lijepo podijeliti. Znači, litre s kilometrima. Što ću dobiti s time? Pa dobit ću koliko litara potroši za 1 kilometar. Nije loše, ali mislim da to možemo i bolje napraviti. Dakle, ako vidiš da ti nešto se ovdje ne slaže, jednostavno zamijeni mjesta. Napravit ćemo litra, kilometara. Sad ćemo vidjeti koliko kilometara može napraviti sa 1 litrom benzina. Dakle, mogu već ovdje staviti koliko za 1 litru. Poznato mi je 135 km vožnje. Dakle, mogu ovdje napisati 135, potroši 15 litara. Sad mi paše. 135 dijelim s 15 i dobijem koeficijent iz ovog dijela koji mi je poznat. 135 podijeljeno sa 15 i jednako 10 puta 15 bilo bi 150. Dakle, broj 135 je točno 15 do 150, znači jedna 15 manje. Onda nije 10, nego je 9. 9 puta 15, 135. Dakle, koeficijent je 9 km po 1 litri, a to si mogu upisati onda ovdje u tablicu. Nadalje, što se traži dalje u zadatku? Koliko mu je benzina potrebno da bi prešao 315 km? U kilometru si napišem 315. Ovdje je nepoznanica. Ako lijevu stranu uvijek množim koeficijentom, onda desnu stranu moram dijeliti. 315 trebam podijeliti sa koeficijentom 9. I jednako 9 u 31 ide 3 puta. 3 put 9 27 i do 31 je 4. Spuštam 5, dijelim i dobijem 5. Ostatka nema. Dakle, treba 35 litara da bi prešao 315 km. I zadnji zadatak. Koliki put taj automobil može prijeći s 45 litara benzina? Ako imam ovdje 45, odmah znam da ovu stranu moram pomnožiti s koeficijentom puta 9. I dobit ćemo ovdje odgovor. 45 puta 9 podvučem i ručno izmnožim. 9 puta 5, 45. 9 puta 4, 36 i onih 4, 40. Evo mi odgovor. 405 km. Ovo su zadaci za 7. razred, proporcionalnost i obrnuta proporcionalnost u rješavanju praktičnih problema.